Žao mi je, nemamo puno hrane. Strpite se do jutra, molim vas. A ja znam šta će vam najbolje odagnati glad iz misli. Šta? Reci nam, dedo. Jedna bajka. Hura! Udobno se smjestite, jer bit će ovo jedno dugo putovanje. Dakle, negdje daleko, iza 7 valovitih brežuljaka, prekrivenih zelenim ravnatim tepihom, nalazi se cvijetna dolina, oaza ljepote, rajskog mira, mirisnih cvjetova i malog životinskog svijeta. A usred doline je mali potok, a uz potok igrala se 3 zečića. Dedo, krči mi stomak. Možemo li neku drugu priču? Dobro. Negdje daleko, iza 7 olujnih mora i 7 vrletnih gora, smjestio se veliki dvorac u kome je živjela jedna princeza. Dedo, hajde Ivicu i Maricu. Bio jednom jedan drvosječar koji je sa ženom i 2 djece živio u maloj kolibi na kraju velike šume. Bili su jako siromašni, često ni hljeba nisu dovoljno imali, a žena je bila maćeha djeci. Dječak se zvao Ivica, a djevojka... Preskoči taj dio. Reci nam šta se desilo kad su sredili vješti. To vas u stvari zanima. Mislim da imam kraj priče koji vama odgovara. Dakle, kad su se riješili vještice, Ivica i Marica su stali ispred kuće od čokolade i počeli jesti sve što su u njoj našli. Čokolade, bombone, lizala, torte, kolače, baklave, kadaife, šurmašice, pa onda su ćevapčići, krmenadle, škembići, sogan dolme, sarme, bosanski lonac, čimbur, burek, krompiruša, sirnica, zeljanica, kita od... Dosta je više. Zar ne vidiš da su zaspali? Samo mi vadiš zazubice. Tako su slatki kad spavaju. Ja volio bih da im se ovo ne dešava. Bože, kako li će se ovo završiti? A ko zna, ma bit će sve dobro. Bar se nadam.